Svjetska automobilistička federacija FIA na prijedlog Vijeća za mobilnost i automobile usvojila je 2007. godine deklaraciju o kakvoći zraka, klimatskim promjenama i ekonomičnosti goriva kao osnovu za provedbu svjetske kampanje Učinimo aute zelenima, čiji je Hrvatski autoklub i potpisnik. Svrha kampanje je promocija svih prijedloga i aktivnosti koji doprinose smanjenju štetnih plinova, gdje je ugljični dioksid dominantan. Takva situacija nas je sve motivirala da poduzmemo odgovarajuće korake i mjere za smanjenje emisije CO2. U strukturi emisije promet sudjeluje sa 26% od tih emisija, a unutar toga cestovni promet čini negdje preko 80% emisija CO2. Znači, upravo težište aktivnosti treba se staviti na cestovni promet, a unutar toga na gradski promet, jer opet 80% stanovništva na kugli zemaljskoj živi u gradovima. Na Europskom tjednu mobilnosti 17. i 20. rujna na Jarunskom jezeru u Zagrebu održana je prezentacija Eko vožnje. Na stazi Jarunskog jezera, koja je iznosila 6,3 km, ovlašteni ispitivači Hrvatskog autokluba prezentirali su građanima, posjetiteljima Jarunskog jezera, prezentaciju Eko vožnje na način da je građanin prvo odvezao jedan krug oko Jarunskog jezera svojim, kolokvijalno rečeno, slobodnim stilom vožnje. Nakon toga, uz upute ovlaštenih ispitivača, građanin je napravio još jedan krug, taj isti krug koji je prošao i prvi puta, uz upute ovlaštenih ispitivača, uz praćenja vremena vožnje, uz praćenje potrošnje pogonskog goriva na putnom računalu automobila, građanin je napravio taj krug, ali ovaj puta vozeći eko stilom vožnje. Nakon odvoženog tog drugog kruga, građanin je mogao komparirati te dvije vožnje i zapravo vidjeti što nosi, koje prednosti daje eko stil vožnje. Podaci su bili takvi da se sa ekom vožnjom su uštede iznosile pa čak i do 30%. Preračunato u kune na 100 pređenih kilometara, ušteda bi iznosila 24 kune, odnosno 3 litre goriva. Iz HAK-a poručuju da se smanjenje emisije CO2 može postići na nekoliko načina. Manjom potrošnjom goriva, primjenom novih tehnologija, razvitkom alternativnih goriva, proizvodnjom hibrida i elektrovozila. Sve bi to trebalo doprinijeti značajnom smanjenju, znači 50% smanjenju emisije CO2 do 2050. godine, ali jednako tako to treba nekako kroz instrumente porezne politike stimulirati i omogućiti učiniti dostupnim građanima, dostupnim vozačima, kako bi mogli uz neke stimulativne i poticajne mjere stara vozila čiji su motori stare tehnologije, veliki zagađivači, zamijeniti sa novim vozilima. Ukoliko i vi želite biti dio onih koji će doprinijeti smanjenju štetnih plinova, trebali bi isplanirati putovanje unaprijed i izbjegavati obilaske, izbjegavati uporabu automobila na kratkim relacijama, izbjegavati zagrijavanje motora prije polaska, skinuti nepotreban teret sa krova automobila, voziti na nižem broju okretaja između 1200 i 3000 okretaja, prebaciti u veći stupanj prijenosa između 2000 i 2500 okretaja, racionalno koristiti klima uređaje, racionalno koristiti elektroničku potporu u vozilu, tu poglavito misli na putno računalo, pokazivač goriva, pokazivač broja okretaja. Jednom mjesečno obavezno kontrolirati tlaku gruma, koristiti, kada je god to moguće, alternativne načine prijevoza. Svako racionalno korištenje vozila doprinosi smanjenju emisije CO2 na način da se izbjegava vožnja tereta na prtljažniku koji nije nužan. Da se izbjegava potpumpanost pneumatika. Znači, ako imamo potpumpane pneumatike, onda možemo imati povećanu potrošnju do 5%. Znači, vodeći brigu o ispravnom, napumpanosti kotača, znači pneumatika vozila, možemo uštediti 5%.
Emisija stakleničkih plinova povećala se od 1990. do 2004. godine na približno 26%. Shodno tome, Britanci su postavili cilj do 2050. smanjiti emisiju stakleničkih plinova za čak 60%. U tom pogledu ni zemlje članice Europske unije puno ne zaostaju. Oni su zacrtali cilj da do 2020. godine smanjuju emisiju stakleničkih plinova za 20%. Možda se sve to čini preambicioznim, međutim preživljavanje i opstanak na ovom planetu i trebaju biti preambiciozni. Istraživanja uzroka nesreća potvrđuju da su racionalniji, štedljiviji i mudriji vozači ujedno i sigurniji vozači. To je vrlo uvjerljiv razlog da razmislite o svom načinu vožnje. Kako potražnja za korištenjem automobila raste diljem svijeta, razvoj i implementacija čišćih i učinkovitijih tehnologija, goriva i zelenih automobila ključ su naše buduće mobilnosti. Cijenjeni gledatelji, danas razgovaramo s Nikom Pulićem o završenom prvenstvu Hrvatske na Brdu, planovima za narednu sezonu i mnogim drugim stvarima. Niko, dobar vam dan, čujemo se. Dobar dan vama, pozdrav svim slušateljima i gledateljima. Prije svega primite naše čestitke na osvojenom naslovu prvaka u kategoriji 2. Kriza je uzela maha, jako se osjetilo u autosportu. Kako je vaše viđenje svega s obzirom da ona previše i nije utjecala na vaš rezultat? Pa dobro, u početku je bila najava Talijana sa hrvatskom licencom i Radića, ali kako su utrke odmicali, tako sam bio dominantan i odustao je i Radić i zadnje dvije utrke Radića, već u početku Ricardo Ala. Mislim da brdo nije pogođeno, da su krug i relija, pogotovo krug, slalom i brdo, masu njih je sa kruga prešlo na brdo, tako da i moja organizacija brdske utrke i druge brdske utrke od 100 do 230 sudionika nije se osjetilo, tako da, ali naravno osjetilo se možda u doradama, u opremi vozila, tu se osjetilo. A što je tu je, mislim da će brdo jačati, i što se tiče Hrvatske u idućih 3-4 godine da će se sve događa oko brdskih utrka. Jer je najjeftinije za organizirat, a sad mogli bi pričati što se tiče dorade automobila i svega toga, male su tu razlike, na krugu ima više guma, ali ako hoćete se voziti u vrhu, mora biti automobil spreman i za brdske utrke. A što je sa biodizelom, je li on za trajno ugašen ili? Gotovo što se tiče biodizel. Ma taj kup, ako ćemo biti pošteni, nije ni uspio. Trebalo je biti 20 automobila, na kraju se vrtilo sve oko mene i Bradarića, a moram vam reći da me momentalno i vozi. U Poreču smo i evo, sjedim ko predsjednik u pravim rukama. Tako da me Bradarić vozi. Došli smo tu na auto show, ima moto i auto show, Milokanović organizira i mogu vam reći odlično organizirano. Puno automobila naših hrvatskih, trkačih, stranih, i Lasase tu sa formulom i tako, ima prvenstvo Hrvatske pozivna u slalomu i mi ćemo raditi male promocije kao gosti i vožnja i sa gostima i vjerojatno ćemo nekoga i voziti od poznatih. Je li Ivan sa vama, evo znamo da je ove sezone osvojio svoju prvu pobjedu u Dubrovniku? A nije. Ivan, ja ću to ponoviti bezbroj puta. Ivan je još samo učenik. A što se tiče auto utrka, to će sve biti do daljnjega u drugom planu. Tako da Ivan samo vozi ono što mora. A to su utrke koje je vozio, sad sva događanja
moraju biti isključena iz glave, škola i škola. Naravno. Vi ste ove sezone vratili se u relijaške vode sa suvozačem Šantićem, zaredali ste nekoliko odličnih nastupa u teškoj konkurenciji. Jeste li zadovoljni i hoćete li iduće godine nastupati na reli natjecanjima ili nedavno ste mi rekli da se Europa možda nazire? Pa ja bi imao želju izaći u kategoriji 2 prototipovi na brdu Europa, da osvojim to i onda bi to bilo stvarno točka na i moje karijere. A što se tiče relija, da, to je bilo poziv na, ajmo reći, kao gost u ovome Vinodolu, da bih odvozio na kraju relije i evo, znaće se sutra da li vozim i posljednji Porečki, gdje sa jednim dobrim rezultatom bi mogao zasjesti na drugo mjesto generalnog poretka relija, što se nije dogodilo 96. i 5. kad sam bio prvak Hrvatske. Tako da ćemo vidjeti šta će se dogoditi. Pa sve je otvoreno, imam neku ponudu iz Italije da vozim za gospodina koji organizira 5 utrka relija iduće godine u prvenstvu Hrvatske i sa Haksom su potpisali ugovor, ali kažem, sve je to još otvoreno. Mislim da će biti zima crna i opasna za automobilizam općenito, tako da ćemo znati možda tek u 4. mjesecu što će se događati općenito iduće sezone i sa organizatorima i sa vozačima. Mislim da će biti teško naći sponzora, organizirati utrku, a onda i naći sponzora za vozače da voze utrke. A kakvi su planovi za Ivana? Pa Ivan, ako bude dobar, mogao bi dobiti ili 1600 N2 ili 1400 grupa A. Znači samo ta 2 automobila su u igri, ništa jače i ništa brže, jer mora proći put, po mom mišljenju, koji je normalan za početnika. Naravno, Niko, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i želim vam da se lijepo provedete danas u Poreču. Hvala vama i slušanja i gledanja. %75% vlasnika BMW serije 1 ne zna da njihovi automobili imaju pogon na zadnje kotače. Ali mi znamo da iduću emisiju moramo pripremiti za 7 dana. Doviđenja do tada.